Poštovani gledatelji, dobar dan. Danas razgovaramo o napadu Rusije na Ukrajinu. Rat je. Nema tu pametnih riječi. Grozno je ono što se ovih dana događa ljudima u Ukrajini. Hrvatska u svemu tome ima malu ili nikakvu ulogu, ali opet, taj rat odrazit će se i na nas. Može li itko predvidjeti buduće ponašanje Vladimira Putina? Prijeti li nam nuklearna kriza? Gdje je u svemu tome Europska unija i zašto je dozvolila da Sjedinjene države u jednom trenutku diktiraju pristup ovoj krizi? O tome danas razgovaramo s europarlamentarcem Toninom Piculom. Gospodine Picula, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala što ste me pozvali u misiju. A bili ste u Ukrajini u mirovnoj misiji prije mjesec dana. Nakon što ste se vratili, izjavili ste vojni sukob s Rusijom bio bi poguban za Europu. Upravo se to događa. A možete li pojasniti što ste po tim mislili i što je najpogubnije u ovom trenutku? Treba reći kad govorimo da bi takav ratni suko bio poguban za Europu, on ne bi bio poguban samo za ono što nazivamo Evropska unija. Tako mm -hmm. bi bio poguban i za nečlanice Evropske unije, a svakako bi bio izrazito poguban i za Ukrajinu kao najveću žrtvu, ali sigurno u nekoj vremenskoj perspektivi bi bio poguban i za samu Rusiju. Mm -hmm. Rat je zapravo otvorio sve moguće opcije. Sami ste u uvodu u ove misije kazali da je vrlo teško predvidjeti kako će se rat dalje odvijati, kao što su mnogi vjerovali da tog rata i neće ne biti. Pa i u vašoj emisiji ili u medijskom prostoru često su se mogle čuti tvrdnje da je zapravo to jedna vrsta političkog manevna koji zapravo treba pripremiti e, stranke u sukobu ili u konfliktu na pregovore, na razgovore o promjeni možda nekih odnosa na političkoj sceni. I svi su vjerovali da je ruski e, predsjednik Vladimir Putin doista racionalan političar koji će iskoristiti tu krizu koju je sam generirao kako bi u diplomatskim pregovorima možda postigao neke probitke, pogotovo kad je riječ o sigurnosti Rusije, prije svega u direktnom kontaktu s Amerikancima. Međutim, čini mi se da je on primajući u Kremlj državnike kao što su Olaf Scholz ili gospodin Macron, da je zapravo kupovao vrijeme. I time je poslao jednu direktnu poruku da zapravo on njega ne zanima suradnja sa Europskom unijom. Mm -hmm. Samo podsjećam da je prije godinu i pol dana visoki predstavnik za zajedničku visu, sigurnosnu i vanjsku politiku gospodin Borel u zapravo u Kremlju, u susretu sa ministrom vanjskih poslova gospodinom e, Lavrovom, ono što bi narod rekao dobio jezikovu juhu kada je ruski ministar vanjskih poslova kazao da oni više ne smatraju Evropsku uniju pouzdanim partnerom mm -hmm. i nakon toga zapravo Moskva je uputila u prosincu čini mi se prošle godine cijeli jedan set zahtjeva ali Washingtonu, ne briselu u kojem je zapravo tražila nešto što smo od početka znali da se u realnom svijetu ne može dogoditi, odnosno da se NATO resetira na stanje na kojem, u kojem je bio 1997. godine, zapravo da razmontira vojne instalacije u, u zemljama, članicama NATO-a koje se nalaze na istoku i da se naprosto, da sažmemo Rusiji, da apsolutno jamstvo, sigurnosno što je jedino značilo da bi svi ostali trpili od apsolutne nesigurnosti. Dakle, činjenica je da je Europa u ovom prekinem, trenutku zaobiđena. Za, Europa je zaobiđena. Zašto se nije moglo dati jamstvo uh, Rusiji? Uh, oni su tražili više, vjerojatno to se u pregovorima uvijek tako radi, uh, ovaj, nego što su mogli dobiti, ali zašto im se nije dalo jamstvo za Ukrajinu? Zašto je to tako teško bilo? Napraviti, uh, jamčiti da će Ukrajina u nekom uh, sljedećem razdoblju biti neutralna zemlja? Pa prije svega treba pitati same Ukrajince jer mm. ovo što sugerirate pitanjem, to znači da bi opet netko trebao izvan Ukrajine odlučiti o vanjsko političkoj orijentaciji ne, NATO. Ne... Da, ali Ukrajina želi ući u NATO, ona je upisala to u svoj Ustav i zahtjev da recimo se Ukrajina uh, finlandizira mm. je naprosto uh, bila kriva poruka jer Vladimiru Putinu sigurno nije bilo samo do toga, on je tražio puno više. Uh, sad znamo da je to samo bio izgovor kojim bi on htio ne samo dobiti ukrajinu nego doista je doista htio dobiti jednu vrstu priznanja za rusiju kakvu je možda sovjetski savez imao tokom hladnog rata jer želio bi posjetiti da je vladimir putin frustriran čovjek on je li je tu svoju pa to moraju reći neki psihički nestabilan i ako je što to znači to bi trebali reći neki koji su kompetentni upravo u toj gradi medicine ali on doista sada više ne ostavlja dojam racionalnog političara s kojim se vrijedi susresti i, i razgovarati. Je li to, oprostite što vas prekidam, je li to tim opasnije jer se radi o najvećoj nuklearnoj a, vojnoj sili na svijetu. Čovjek koji raspolaže u ovom trenutku drži a, gumb od šest atomskih bombi apsolutno i on računa upravo na taj jedan generirani strah zapada od nuklearne sile kojom raspolaže što bi trebalo naravno i njegove političke zahtjeve na kraju krajeva vrlo ozbiljno shvatiti i tako ga se i treba shvatiti. Međutim, Vladimir Putin zaboravlja da i drugi imaju nuklearno oružje, da i također žele braniti svoj način života, žele braniti naravno svoju slobodu i granice, ali nitko zapravo nije tako brahijalno prekršio postojeći međunarodni poredak koji se ustanovio još 1944. u San Francisku prilikom uspostavljanja Ujedinjenih naroda i na kraju krajeva Vladimir Putin je na neki način stavio ad acta i sve ono što je tokom hladnog rata postignuto završnim dokumentom iz Helsinki 1975. godine. Dakle, on je naprosto resetirao ili želi resetirati sve kolektivne mehanizme globalne sigurnosti, a da stvar bude još i ja bih rekao i ciničnija. To su napravili upravo u vrijeme kada Rusija je predsjedala, predsjedala sjednicom Vijeća sigurnosti ujedinjenih naroda. A postoji li uh, ikakva inicijativa u ovome trenutku Europske unije za pregovore, za prekid rata? Uh, rat traje tri dana, uh, postoji navodno dobra volja i ukrajine i rusije da se sjedne za pregovarački stol imate li ikakve informacije da se radi u ovome trenutku vidjeli smo neke inicijative viktora orbana neke inicijative iz poljske da se sjedne kod njih i da se pregovara znate li za ikakvu inicijativu tog tipa jer mi vidimo ovih dana sankcije i izvoz oružja u ukrajinu kao jedini odgovor eu pa čujte, moramo kronološki postaviti stvari. E, upravo pred koliko sat i povremena vremena mm. njemački kancelar Olaf Scholz je u Bundestagu izrekao nekoliko stvari koje su bile nezamislive do prije mjesec dana, Naime, ne samo da je on stavio van snage razmišljanja o plinovodu Nord Stream 2, nego je najavio povećanje njemačkog proračuna za naoružanje. Jednako tako, njemački kancelar je dao zeleno svjetlo da se Ukrajini pomogne i oružjem. 500 stinger raketa i 1000 protuoklopnih raketa. Da, ali ta situacija je generirana putinovnom agresijom na jednu suverenu zemlju. I mislim da tu ne treba brkati stvari. Do ovoga ne bi došlo da je Putin iskreno i ozbiljno razgovarao upravo sa tim istim Olafom Šolcom ili francuskim predsjednikom Emanuelom Macronom. On ih je izigrao, zapravo kupovo je vrijeme. Znao je već tog trenutka da će pokrenuti invaziju. Sjećamo se o onih cinizama koje smo imali prilike čuti iz Moskve i Zagreba. Da, Zagre. to mi je jasno. Da. Ali je imate ikakvu informaciju da u ovom trenutku traju i pokušaju da se sjedne za pregovarački stol? Od osim ovih inicijativa o kojima ste vi govorili, da. jedno od ozbiljnih je zapravo predložio i turski predsjednik uh, Erdogan. Erdogan, on je predložio da se u turskoj sjedni razgovara, ali pitanje je naravno da li je to bezuvjetno. Koliko smo imali prilike čuti, Moskva traži od Ukrajine Predvijek. praktički da se da kapitulira, da okrene leđa vlastitom vodstvu mm -hmm. i na temelju toga bi se onda, ne znam što, trebalo konstatirati stanje na terenu, što ja mislim potpuno neprihvatljivo. U svakom slučaju ušli smo u jednu izuzetno neizvjesnu fazu ovoga rata, kako geopolitički, ali ono što me osobito brine, jer očito ovaj bliskri koji je nastupio negdje u srijedu, u, mm -hmm. u četvrtak ujutro, srijede na, na četvrtak, on je bio zamišljen da uh, sa nekoliko brzih prodora zapravo uh, eliminira uh, oružani otpor Ukrajinaca. Ovo što sad imamo prilike vidjeti je vrlo opasno, zato što mislim da ulazimo u takozvanu vukovarizaciju Ukrajinskog mm -hmm. rata. Mm -hmm. Zapravo, uh, ruski oklop njihova, njihova ratna mašinerija očito lako osvaja prazan prostor između ukrajinskih gradova međutim oni su sad ušli u gradove i tu će naravno sad presuditi prije svega volja ukrajinaca da brane svoje gradove i jasno do koje mjere će Putin nastaviti biti bezobziran dakle ta vukovarizacija će možda generirati još drastičnije oblike samog rata ali i pritisak na rusiju a, njegov prvi saveznik Lukošenko kaže ovo je sad sukob sutra će biti rat od preksutra pokolj Lukašenko se zapravo delegitimirao u posljednjih nekoliko godina kao čovjek s se isplati ozbiljno razgovarati o miru i suradnji. Podsjećam, on je zapravo represijom osigurao još jedan predsjednički mandat pred dvije godine. Te izbore nitko nije priznao. Mislim da su ovoga trenutka politička volja ne postoji kod Lukašenka, on naprosto samo radi ono što naredi Putin. A, a, kada sam vas pitao za članstvo Ukrajine u NATO-savezu, izostavio sam pitanje o stajalištu našeg predsjednika koji kaže da Ukrajina nikako ne treba u NATO-savez i da NATO-savez nije savez otvorenih vrata, nego da to mora biti ekskluzivni klub. Što vi mislite? Je li to ekskluzivni klub ili savez u koji može ući onaj ko poželi? Pa samo bih podsjetio da je Savezna republika Njemačka ušla u NATO savez jer su upravo pobjednici u drugom svjetskom ratu izbjegli napraviti ono što su napravili pobjednici u prvom svjetskom ratu, prepustiti Njemačku posljedicama toga rata, nego su je integrirali u zapadni obrambeni sustav. I NATO u se priključio svatko onaj koji je zadovoljavao i određene demokratske standarde, jer NATO nije samo vojni savez, on je političko vojni savez koji nastoji naravno kupljati prije svega države koje imaju nekakav demokratski background. I širenje NATO je išlo, ja bih rekao, evolutivno. On je došao do određenog prostora. Što se tiče njegovog širenja nadalje, svakako da će se uzimati u obzir i situacije u pojedinoj zemlji koje mu kucaju na vrata, ali smo znali i prije ruske agresije na Ukrajinu da je eventualno članstvo te zemlje u NATO-u na dugom štapu. Prema tome, koristiti mogućnost ulaska Ukrajine u NATO kao izgovor za agresiju je jednostavno manipulacija. Zašto se ovdje, zašto je Evropska unija, zašto zapadni svijet ovdje podvlači crtu, a nikome nije palo na pamet podlačiti crtu u Libiji i Iraku kada je NATO savez završio invaziju na te dvije zemlje? Naravno, reći ćete mi ovdje se radi o Europi, naravno da smo mi zainteresirani, ali ja vas pitam s principijelnog stajališta. Dakle, danas znamo da u Iraku nikakve prijetnje nije bilo nuklearnim oružjem. A invazija na tu zemlju je izvršena, a, da pače to je isto. Čak i Libija od Španjolske je udaljena na nekih stotinja kilometara zračne linije. Dakle, tu smo negdje. Europa je pet godina trpila posljedice izbjeglica koje su dolazile tu kod nas. Zašto tada nije... Meni je sve jasno što ćete vi odgovoriti. Nismo bili u mogućnosti jer smo a, saveznici sa SAD-om. Međutim, ovaj, nije li situacija slična? U nekoliko je različite. I reći ću vam zašto. Kad govorite i o Iraku i o Libiji, bilo je kakvih pukotina u Zapadnoj alijansi. Ja se dobro sjećam svog razgovora sa predsjednikom Širakom. On je u jednom momentu uposjetio Zagreb i razgovarali smo u, o toj situaciji. Ako Naravno, se sjećate, Francuska je odbila mm -hmm. sudjelovanje u Iračkoj... No, Velika Britanija je tu bila najaktivnija. I on je smatrao da se radi o mm -hmm. velikoj pogrešci koju će naprosto i narodi na Bliskom istoku, ali cijela Evropa ispaštati zbog te vrste interpretacije onoga što se događalo u Iraku. Jednako tako je bilo i u Libiji. Recimo Njemačka je odbila tada aktivno sudjelovati u operacijama u Libiji pod jednakim obrazloženjem da se radi o operaciji koja će možda prouzročiti ozbiljnije posljedice od samog Gaddafovog režima. I što Nažalost, se dogodilo? Dogodilo se i jedno i drugo. Danas je Libija mm. zemlja koja apsolutno nije funkcionalna zemlja u kojoj dalje narod strada, u kojem se vode rađiti zamjenski ili proksi ratovi, a o Iraku znamo što se događalo proteklih nekoliko godina. Ukrajina je drugi slučaj. Ovo je slučaj u kojem se vrlo brzo postiglo jedinstvo NATO-saveza i članica Evropske unije, ne samo zbog blizine Ukrajine, nego zbog ambicija onoga koje je naprao Ukrajinu. Jer Libija i Irak su također zemlje koje su predstavljale određene sigurnosne rizike, vidimo i posljedice, ali ovo što se dogodilo sa Ukrajinom doista prijeti da iz temlja promjerni naš doživljaj sigurnosti i naravno moramo odgovoriti na tu prijetnju jer ne znamo gdje će se Putinove ambicije zaustaviti. A u pripremi ove emisije prije nekih pola sata razgovarao sam i s višegodišnjim dopisnikom večernjeg i jutarnjeg lista iz Moskve, našim kolegom Markom Stričevićem, kolega koji je više, puta, više od 30 puta bio u Ukrajini, promatrao tamošnje izbore, jer je jednom riječu, dobar poznavatelj prilika i u Rusiji i u Ukrajini, razgovor je nekih 13-14 minuta, pogledajmo ga, onda se vraćamo okay. u studiju. Marko, boravili ste u Moskvi kao dopisnik večernjeg lista i jutarnjeg lista. Dajte nam malo približite situaciju u Rusiji. Kako ste je vi doživjeli kada ste bili dopisnik? Naime, zanimljiva je stvara, znam jer sam razgovarao s vama da se i kod vas mijenja odnos prema Putinu. Što iz vašeg tadašnjeg razmišljanja možemo zaključiti danas? Pa kad sam došao, negdje sedam sam došao mm -hmm. a, živjeti i raditi u Rusiju i u tom trenutku imao sam dosta simpatija za ono što, sam, što se događa u toj zemlji. Ono što sam vidio, vidio sam napredak, vidio sam neku stabilizaciju mm -hmm. zemlje nakon zbilja teških 90. godina i smatrao sam da Zapad a, zanemaruje u prikazivanju Rusije to što se događa i neke realne zasluge kako mi se činilo, i danas mi se u jednoj meri čini mm -hmm. a, vlasti koja je na vrhu Vladimir Putin. Mm -hmm. I u sklopu svega toga Išli su mi na živce, uh, išla mi na živce ta liberalna oporba koja je dobivala jako puno medijskog prostora na Zapadu, mm -hmm. u zapadnim medijima, a okupljala je realno 300 do 400 ljudi mm -hmm. u Moskvi, gradu od deset i milijuna ljudi i onda sam odlučio jedni, pošto sam novinar bio ja. i dopisnik red je da odem na jedan od tih prosvjeda da vidim što se događa ne i dogodio se jedan dan koji ko, ko je onak teško ga je i objasniti, pomalo nevjerojatan. Izašao sam nekoliko stanica metroa prije, jer je bio lijep sunčan dan, da malo prošećem. Imao sam moće da se događa neko izvaredno stanje u gradu. Ulice su bile pune uh, uh, policije, policijskih kamiona, policijskih marica, uh, samih policajaca. I ja sam prolazio kraj njih ne što se događa i onda sam s vremenom hodajući shvatio da se ja približavam tom puškinskom trgu, malom trgiću, mm -hmm. parkiću, i da je ovo sve zbog tog malog prosvjeda. Mm -hmm. I pred samim ulazom u parkić je stavio špalir nekih sto metara policajaca koji su stajali otprilike ov ov ovako daleko jedan od drugog. Mm -hmm. I ti moraš proći kroz taj špalir kao pojedinac. Znači, nema teorija da slučajno kao građanin vidiš da ljudi nešto pričaju pa te zanima pa se hoćeš, nego ti moraš sam proći i tamo doista, 300-400 ljudi, puno zastava, imamo još jedno 200 novinara, ali u tom trenutku mi se počela mijenjati uh, predođba, jer ove teze da se režim ne boji uh -huh. liberalne oporbe ili bilo kakve oporbe, ne, ovo što se tamo dogodilo, i te, te, ti elementi, elementi distrakcije, odvraćanja pažnje, iza parka je zgrada uh, izvijestije, uh -huh. na koji se popio neki čovjek i u jednom trenutku bacio nekakve papiriće koji su se razletjeli i sve s kamere su se krenule da vide što se događa, nešto se počelo događati i ti shvaćaš da nije dovoljno napraviti atmosferu izvanrednog stanja u užem centru grada, nego da su i takve stvari dopuštene, znači, ono, da, da, da. stroga kontrola, i pritom je oko Parkića išao uh, jedan kamion uh, sa zvučnicima iz kojih je odjekivao nekakav glasan smijeh. To je opet bio nekako ne, ali pušten u taj strogo kontrolirani promet ja zaista nisam mogao da dan danas kad, kad se prisjećam toga dobro, želite reći da je to na neki način vama promijenilo odnos i prema Putinu i prema tom njegovom autoritarnom režimu. Da pojasnimo, to su bili prosvjedi koje, na kojima je bio i Kasparov i Njemcov tada, tada da. još živ. Da. A možemo li povući neku paralelu s ovime što se danas događa u Moskvi? Tko je danas najveći protivnik Putina u Moskvi? A, z, razgovaramo o situaciji rata u Ukrajini i mnogi će reći teško da će se išta promijeniti osim ako neko iznutra ne sruši Putina. A, da, a, znači većina protivnika, znači ljudi koji su realno pozivali na nekakav ideološki otpor, odnosno da se spriječi otklizavanje, novo otklizavanje u novu inkarnaciju tiranije u Rusiji, su ili protirani iz zemlje, ili su fizički stradali, ili su ubijeni, ili su u zatvoru. I može se reći da je oporba praktički razorena. Ja ne znam zaista ko danas organizira te ljude. Znam da mnogo mladih ljudi mm -hmm. zaista ima potrebu da izražava svoj prosvjed i svoju nesuglasnost s ovim što se događa. Ali rekao bih da je liberalna oporba ta koja je glavni protivnik u Moskvi. Mm -hmm. Moskva je vjerojatno u Sankt Peterburg najliberalniji grad u Moskvi i u njoj je Aleksej Navalni, što god mislili o njemu. Mm -hmm. Jer ne slažu se svi s njim posebno politički oko ali uh, se slažu s njegovom borbom i podržavali su ju. Znači, Aleksej dvije je 2013. u izborima za gradonačelnika Moskve dobio 27% glasova, iako se nije smio pojaviti na televiziji. Iako je, bio, iako je vladala stroga cenzura prema njemu u većini medija. I to je bio drugi rezultat u Moskvi. Mislite li da on i danas ima neke svoje sljedbenike ili o čemu se radi? Ajde ajmo ovako razmišljati, vi pratite uh, no. ruske medije, uh, znate otprilike što se tamo događa. Može li, mogu li sankcije koje je Zapad nametnuo u Rusiji uh, dovesti do toga uh, da jednostavno mnogi uh, govorite o mladim ljudima, mnogi mladi ljudi u Moskvi kažu ne mi ne želimo živjeti ovako, želimo živjeti u svijetu koji inkompor, inkomporiraju taj zapad najnormalnije. Uh, Ljudima se upada, ima mnogo vijesti o tome kako se ljudima policija upada u, mm -hmm. u kuće, spominju se da su, kao razlozi se spominju, statusi na Facebooku, čak i podjela nečijeg statusa. Da. A, kao razlog za privođenje. Da, to su neke stvari koje ja nisam mogu zamisliti kad sam mm -hmm. 2007. bio tamo. Vladala je puno, puno drukčija atmosfera, puno više slobode govora i ovo što se sad događa, Uh, ja, ja zaista ne mislim da postoji nekakva kritična masa koja bi u ovom trenutku mogla sa ulice išta promijeniti uh, represivni aparat je vrlo snažan i uh, jedino jedinu mogućnost promjene koja ja vidim je unutar samog režima mm -hmm. unutar samog režima ali unutar ali tog... teoretski to kao teoretski govorić. ali unutar tog samog režima mi ne vidimo nikakve pukotine osim ako ćemo ne. pukotinom smatrati činjenicu da je od govornika kći objavila ovaj, protivljenje svoje, ratu, svoje protivljenje ratu u ukrajini pa je vrlo brzo njezin post izbrisan takvih je situacija bilo i prije da su neki ljudi koji su bili percipirani kao, kao dio režima ali djeca jel? Mm -hmm. I onda se to opet nadovezuje na tradiciju. Još prije revolucije 1917. su često neki od glavnih boraca bili zapravo dolazili iz tih bogatih obitelji, aristokratskih i tako dalje. Ali mislim da, da tu za sad nije ništa... Nisam siguran da Zapad uopće može razumjeti kako funkcionira ruski režim. To je nama zapravo jako teško procijeniti. Ono što se vidi je da je riječ o jednoj simulaciji, koja simulaciji demokratskog ustroja... Što je s Dumom? Pa Duma je jednoglasno glasala za, za ovaj priznanje Donbasa. Pa čujte da je samo to razlog, mislim da je samo to razlog i, i Hrvatski sabor je jednoglasno glasao za priključenje NATO-u. Ne vjerujem da je to bilo tako baš raspoloženje, da je održavalo raspoloženje građana. Ali inače kad se govori o funkcioniranju Ruske Dume, tamo su četiri stranke, od kojih tri, to je poznato, to je postoji milijun dokaza, dokaza. zapravo simuliraju oporbu. One se ne natječu realno za vlast. Mm -hmm. Njima su na vlasti ljudi, e, e, znači na čelu tih stranaka, komunističke partije, LDPR-a, su ljudi e, koji su na tom mjestu od, devede, od početka 90. godina. I e, oni se već dobrih 15. godina, ako ne i 20. realno ne natječu za vlast, nego služe kao nekakav dekor. Jedini koji se zapravo jest ponašao kao pravi političar koji želi smijeniti vlast, mm -hmm. a da je bio istaknut, i da je stekao neku veću potporu. i ja, kažem, Aleksej je kojim su oni izbori za gradonačelnika Moskve, bili u i posljednji na kojima mu je dozvoljeno da se kandidira, tako da mi dalje ne znamo kako bi se to razvijalo. Kako je stanje s medijima u Rusiji? Je li uh, posrijedi željezna šapa ili ima i medija koji mi vidimo za recimo Novaja Gazetu da, da izlazi i na ukrajinskom i na ruskom? Koliko te, ti, uh, ajde da tako kažem, liberalni mediji dopiru do građana? Uh, mislim da jako dopiru do jednog značajnog dijela građana u Moskvi i Sankt Peterburgu za drugo ne bi bio siguran, ali e, moram reći da kad sam došao isto tako 2007 da sam bio zapravo oduševljen sa medijskom scenom i razinom profesionalizma, hrabrosti i, i, i kvalitete medijskih sadržaja u novinama uh -huh. i na portalima za televiziju. Televizija je strogo kontrolirana, ne samo državna televizija, nego i te neke kao komercijalne televizije i uh, tu se ne može govoriti, ali kad je riječ o novinama, one su zaista imale neke fantastične redakcije, ostalo ih još nekoliko mm -hmm. uh, i uh, mno, to su zaista ljudi koji izazivaju divljenje iz mnogih razloga. Novo gazeti je u 20. godina, ako se ne veram, desetak ljudi uh, smrtno stradalo u raznim mm -hmm. slučajevima. I uh, uh, ne znam jesu li oni tamo, imam osjećaj da je njihov doseg kontroliran, Zemlja od 150 milijuna ljudi može si dozvoliti i to dobro izgleda ako postoje takvi mediji pa još dobiju Nobelovu nagradu. Ne? Da, da. I ovoga. To, to dobro izgleda, ali njihov doseg e, realno nije rekao bi kritičan, ne? Više od 30 puta bili ste u Ukrajini, no. promatrali ste i izbore u Ukrajini. No. Sad da vas pitam jeste li iznenađeni svime ovim, znam da jeste jer niko nije očekivao da će Putin no. ovo napraviti, no. ne, ne, nitko, netko možda je, ali od, od, od nas no. koji u ovoj temi tu promišljamo. A, što vi kažete, situacija u Ukrajini, ne znam što da vas pitam, treba li Ukrajina biti neutralna? To, to će mnogi postaviti kao pitanje. Bili se to sve dogodilo da je Ukrajina pristala na neutralni status? To je zanimljivo pitanje. Vrijedno je neke ozbiljnije analize, ali uh, u ovom trenutku nisam siguran uh, uh, da je moguće razgovarati o tome zato što se postavlja to pitanje vjerodostojnosti uh -huh. režima koji je, ne znam, pozvao predsjednika Francuske, dogovorio ponovno zasjedanje za stola, onda odustao od minskih sporazuma. Uh -huh. Znate, ta retorika je i prije ove invazije išla, recimo, primijetio sam da na zapadnim, u zapadnim medijima uopće nije odjeknula izjava uh, Vladimira Putina, čini mi se, s tog sastanka s Makronom. Ali bila je s Makronom naravica naravica, Kao rekao je, znate, u našem narodu, predsjednik Zelenski kaže da nije baš zadovoljan sa minskim sporazumom. Kako kaže u našem narodu, naravica njenaravica, tjerpi maja krasavice. Sviđati se, ne sviđati se, izdržimo a ljepotice. Eto to, mislim, riječ je jednoj vrlo, vrlo čudnoj, agresivnoj e, retorici koja sigurno pali kod jednog dijela birača, ali e, sigurno i e, mobilizira njegove protivnike i snage otpora u samoj Ukrajini. Da, zanimljivo je. Vi ste i sami rekli da ste kroz te boravke u Ukrajini shvatili da je ukrajinski otpor prema Rusima sve više jača od 2014. nadalje to pokazuju neka istraživanja javnog mm. mišljenja, da je podrška NATO u ranije bila dosta ispod 50%, ako se ne varam oko 30 i nešto posto, a sada je narasla preko 50%. Ali to je samo ono, mišljenje o tome treba li Ukrajina ući u NATO. Ranije je to bila zemlja koju se moglo podijeliti na prozapadni, antiruski, mm -hmm. antimoskovski zapad i, i, i nekakav politički malo nezainteresirani, ali na, načelno sovjeto nostalgični uh, rusofon i istok. No, istok. Ali to se sad promijenilo i ono što se meni čini da je ovdje važno reći je da je Ukrajina kao zemlja uh, strahovito puno pretrpjela u 20. stoljeću i prije mm -hmm. i uh, uh, u drugom svjetskom ratu, prije drugog svjetskog rata imala je uh, Stalin je priredio gladomor. Znači, mm -hmm. od gladi umrlo nekoliko Lada. milijuna ljudi. Zatim je došao drugi svjetski rat u kojem je stradalo oko 5 milijuna ljudi, znači po postotku stanovništva Ukrajina je više ljudi izgubila nego sama Rusija u drugom svjetskom ratu. I e, e, imala je Černobilsku tragediju, ljudi su raseljeni. Ta zemlja e, na koju se službena Moskva često e, poziva, koju naziva svojom sestrom, ja mislim da bi službena Moskva, to je moje osobno mišljenje, trebala tretirati Ukrajinu kao što Njemci e, tretiraju Židove. E, oni će reći, pa nismo mi to napravili. To je napravio Stalin, to je napravio car, mm. ruski car i, i, ili netko. Ali kad treba uzeti nuklearne rakete, onda da, to je naše nasljeđe. Kad treba se suočiti sa nasljeđem političkim... Sovjetskog Vlasti u Moskvi. Bila ona carska, sovjetska, sada Putinova. Da završimo ovaj razgovor, što kažete dokle će Vladimir Putin moći izdržati ove sankcije s obzirom na činjenicu da, evo recimo Boris Johnson mu se prijeti na način kao Rusija će osjetiti veliku bol koju će joj nanjeti zapad. Hoće li to probuditi inat kod Rusa ili će taj bol za koji on prijeti da će se dogoditi s druge strane ipak rezultirati nečim drugim? Taj način komunikacije mislim da je potpuno pogrešan i da pokazuje nerazumijevanje, pa je neki prezir uh, prema realnoj problemu koji imaš. Uh, mislim da uh, Rusi, koji su također naučili i patiti i ginuti uh -huh. i koji imaju tradiciju da kad je osjećaj izvanrednog stanja da se mobiliziraju skupe oko, oko, oko vlasti, oko ideje otpora, kad čuju da nekakav britanac ili amerikanac kaže uh, da će osjetiti bol, mislim da, da si misle, to si gotovo da mogu osjetiti, ono, mislim da si misle bol, šta ti znaš o boli? pokazat ćemo ti šta je bolno. Tako da takve stvari mislim da samo doprinose do antagonizaciji. Mislim da bi se više, da bi se trebalo jasnije e, odjeljivati ono što je ruska vlast i ono što su građani Rusije. Marko, hvala vam Ajmo se nadovezati na, na ovo zadnje što je kolega rekao. Ovaj, koliko se u tim uh, nametanju sankcija, odnosno uh, pritisku na Rusiju može daleko ići, što vi mislite a da se ne opet ne izazove suprotni učinak inat uh, koji će rezultirati daljnjim sukobom? Pa dvije dominantne teme dominiraju ovoga trenutka u međunarodnim odnosima pojačan je naravno Ukrajinskim ratom, odnosno ratom protiv Ukrajine. Jedno je pitanje energetike, drugo je pitanje sigurnosti. Mm. Ovoga trenutka nema nikog ozbiljnog ili odgovornog u evropskoj politici koji planirajući daljne daljnje postupanje prema Moskvi ne kalkulira o tome kako će se politika sankcije odraziti u području osjećaja sigurnosti ili nesigurnosti i kako se nositi sa vrlo lako predvidljivim e, promjenama i štetama koje naravno može mogu e, se osjetiti s obzirom na potpunu krizu u energetici. Mm -hmm. I Čini mi se da je ovog trenutka ipak osjećaj od eskalacije rata koji se može preliti na pojačan osjećaj nesigurnosti među evropskim liderima, nadvladao je taj osjećaj odgovornosti, ja bih rekao, prema energetskoj budućnosti svojih zemalja, jer su svi odjedan put spremni dati nešto na oltar uh, upravo tih pojačanih sankcija kako bi se uh, pojačao osjećaj nek sigurnosti. Dakle, svi su svjesni gubitaka u energetici, opskrbi tržišta, ali... Jesu li? A, dakle, kad govorimo o tome, možda su svjesni toga vođe. Međutim, kada kriza dođe u naše dvorište, kada nam cijena plina, pa evo možemo govoriti i ovdje u Hrvatskoj bude duplo veća nego što je do sada, koliko će ta podrška biti snažna kao što je u ovom trenutku. Sve ovisi o tome kako će se osmisliti tranzicijski mehanizmi. Jer ovoga trenutka i bez ovog rata protiv Ukrajine, Evropska unija, Europska komisija zapravo i sve države članice su se jasno opredijelile da do 2050. godine ostvare ono što su nazvali zelenim planom, dakle postupna dekarbonizacija europske industrije i oslanjanje na obnovljive izvore energije. I nitko nema iluzije da će taj proces ići preko noći i da on neće imati određenu i socijalnu i političku cijenu. Međutim, to je usuglašeni odgovor zapravo Europske unije na jedno stanje koje se više obzirom na ekološke promjene, promjene klime, ne može odgađati. I ovo će samo ubrzati tu vrstu tranzicije. Naravno da će u početku stvari ići, rekao bih, e, dosta krivudavo, plaćat će se i politička cijena, ali zapravo Putin nam ne ostavlja previše prostora. Jer to uljuljkivanje da Evropska unija može razvijati svoj model oslanjajući se isključivo ili gotovo u velikom broju e, država na e, dobavu energenata iz Rusije s ovim zapravo odlazi u povijest. Samo treba naglasiti da Evropska unija iz Rusije dobavlja četrdeset jedan posto prirodnog plina 27% sedam nafte. nafte i 47% ostalih kruti goriva mm -hmm. i nisu sve zemlje jednako ovisne o, o ruskim energentima ali recimo slučaj njemačke nam možda znakovito govori kako će se eu u budućnosti prestrojavati jer ako njemačka donese odluku o tome da će konačno početi izgrađivati mm -hmm. uh, uh, uređaje za uh, ukapljeni prirodni plina do sad ih nije imala mm -hmm. interesantno jel ja? Onda zapravo možemo biti potpuno svjesni da će se morati promijeniti ta jedna vrsta tranzicijskog modela i to vrlo brzo. A možemo biti i svjesni da će od svega toga SAD imati puno više koristi nego štete. Dakle, ovdje su direktno oštećeni će biti ovaj, građani Europske unije. SAD će vjerojatno na temelju izvoza svoga plina, odnosno nafte koju dobija i Škriljevac, ovaj, profitirati. I tu i u profit treba gledati kao nešto što je dosta važno. Ali Pustimo profit sad u ovom trenutku po strani. Ono što nas u, u ovome kontekstu događaja sada u Ukrajini zanima je to je koliko mi imamo oko sebe zemlje koje imaju više ili manje ruski utjecaj kod svojih vodstava što se može dogoditi u srbiji što se može dogoditi u republici srpskoj vidimo vučić je na neki način načelnu podršku dao neće uvesti sankcije ne bi rusija umrla da da uvede srbija sankcije međutim na načelnoj razini to ipak nešto znači što pa mislim da je jedna od karakteristika agresije na ukrajinu da će se mnoge političke zajednice naći pred vrlo ozbiljnim izborima kako dalje svi će provesti kroz svoje vrsne stres testove. Upravo smo sad opisali da će se Evropska unija suočiti sigurno sa promjenjenim modelom dobave energenata i prilagodbe na potpuno novu situaciju. Što se tiče situacije na jugoistoku Europe, tu imamo tri države koje su više ili manje, često više nego manje, izložene pojačanoj ruskoj prisutnosti. To je Srbija, Bosna i Hercegovina, ali i Crna Gora. Crno, ja. I da stvar bude još kompleksnija, sa 2022. godinom smo ušli u sezonu izbora jer u sve tri zemlje će biti vjerojatno održani izbori za neke pretpostavljamo čak i sa sigurnošću znamo koji su to datumi što se tiče Crne Gore to još uvijek nije do kraja jasno ali doista sam uvjeren da će i političke vođe u te tri zemlje kao i opozicija pa i javnost morati zapravo donijeti neke vrlo ozbiljne odluke, hoće li se u kojoj mjeri emancipirati od politike koja ovog trenutka doista ugrožava svjetski mir. Hrvatska to ne smije biti svejedno, jer mi smo jedina članica Evropske unije koja graniči sa čak tri zemlje u različitim stupnjevom pristupanja u Evropskoj uniji i odreda je riječ o zemljama koje e, mogu vlastitom nestabilnošću prouzročiti i ozbiljne sigurnosne prijetnje ne samo Hrvatskoj, nego i Europskoj Uniji. A hoće li Vučić se morati odlučiti ili će i dalje sjediti na više stolica, pokušavati isto vremeno? Što si... mislite? Kako da. će ići razvoj situacije i dalje? On zna da mu EU je EU važna, da mu je to najvažniji vanjsko-trgovinski partner, ali s druge strane, kaže, Rusija nama nije uvodila sankcije, nećemo ni mi njoj. Da, s tim da nisam siguran do koje mjere se Srbija ovoga trenutka može uopće odmaknuti od tog klasičnog narativa mm -hmm. da je Srbija ovisna u svakom slučaju o nekom sigurnosnom aspektu povijesnom kako god hoćete od same Rusije. Jer činjenice su vrlo jednostavne. Recimo jedna od ajmo reći, manjih članica Evropske unije, a to je Austrija, puno više ulaže u samu Srbiju od Ruske federacije. Mm -hmm. Ali kada, recimo, pitate prosječno obavještenog građanina Srbije, on smatra da je situacija potpuno obrnuta, ne. da nema zapravo ruske podrške, da bi Srbija bila u znatno težoj političkoj i u gospodarskoj situaciji. Međutim, ovo je situacija koja će sigurno rezultirati povećanim otporom takvoj politici srpskog vodstva, kao što smo imali prilike vidjeti u slučaju Rio Tinta. Mm -hmm. Građani Srbije se lako mobiliziraju na stvarima u kojima vide zapravo ugrožavanje nacionalnih interesa. Ukoliko se ta daljna vezanost za Kremalj, za Putinovu Rusiju, nastavi, ja sam gotovo siguran da će to izazvati daleko veće otpore toj politici nego što smo imali prilike do sada vidjeti. Dobro, to su one klasične dvije Srbije o kojima govore mnogi još od 19. stoljeća, Obrenovićevska i ona druga. Međutim, što je sa Republikom Srpskom? Hoće li Milorad Dodik iskoristiti situaciju za pokušaj secesije Republike Srpske? Neki će reći, poput našeg predsjednika Milanovića, nema šanse, on je naš najveći partner. Međutim, mislim da vi tu imate drugčije mišljenje. Apsolutno. Smatram da je Milorad Dodig ovog trenutka čovjek, odnosno njegova politika, koja najviše ugrožava suverenitet Bosne i Hercegovine. S tim da ta njegova brahijalnost politička je jednim dijelom temeljena na očekivanju podrške koju dobiva izvana. Prije svega mislim na Beograd, Budimpeštu i Moskvu. I toga na neki način je tjeralo cijelo ovo vrijeme u sve radikalnije političke poteze, ali ima još jedan poluskriveni motiv njegovog ponašanja, on je zapravo nakon dugo vremena naišao na ozbiljnu političku opoziciju u samoj Republici Srpskoj. Da. Izgubio je Banja Luku. Banja Luku Nažalost, onaj koji je osvojio Banja Luku pokazuje u dlaku, ako ne i gore političko ponašanje mm -hmm. od njega. Međutim, on je odlučio dati gas u svom e, raspoloženju protiv Bosne i Hercegovine, koju naziva jedno veliko moranje. Međutim, ovo ovaj je situacija u kojoj će i on morati preispitati svoju poziciju spram Moskve, jer kao što smo vidjeli i mađarski premijer Viktor Orban suočen sa ozbiljnim sumljama da je ruski igrač unutar EU unije brže bolje je pohrlio da dočeka ukrajinske Mislite li da će Dodik stiskati taj gas ili će ipak dići nogu s gasa? Mislim da će morati dignuti eh, nogu zgasa gasa jer će se naći u situaciju kojoj se nikada ranije nije našao u svojoj mm. eh, političkoj karijeri, s tim da eh, teku rokovi. On je čini mi se oročio tih svojih set zakona koji praktički znači secesiju od Bosne i Hercegovine do lipnja. Nije računao vjerojatno na ukrajinsku dramu koja se može naravno pretvoriti u dramu i nekim drugim državama i prema tome Međunarodna zajednica već šalje neke vrlo jasne poruke o jačače vojnu komponentu Bosne i Hercegovine, operaciju Altea, da. a siguran sam da će biti još politički pritisaka na njega. Ako netko bude glasao za sankcije Dodiku, kaže naš predsjednik, on je za mene izdajnik. Tu je aludirao i na vas jer ste vi, ako se ne varam, u Europskom parlamentu osudili postupke Milorada Dodika pozivajući na promjenu te strategije popuštanja EU njemu. Dakle, što, kako da hrvatska politika sada trenutačno u Miloradu Dodiku gleda partnera? Što kroz predsjednika Republike, što kroz HDZ BiH koji je navezen na HDZ Hrvatski? E, ajmo reći da e, se tu ovaj, nemate izvojeno mišljenje, nego drugčije razmišljate. Kako to razriješiti? Razmišljam diametralno suprotno od ovih primjera koje ste vi tu istaknuli. Ali prije svega onda trebamo zapravo Jesi definirati... Vi Kajde da prvo to riješimo. Kako doživljavate ovaj to? Kaže, to je izdaja to što ste vi napravili u... Mislim da to je jedna potpuno promašena ocjena koja proizlazi iz očito nekakve političke konfuzije. Jer bi trebalo naprosto po pogledati i kronologiju u političkoj karijeri razno raznih političara koji se daju slobodu da to mm -hmm. izjavljuju, pa onda usporediti sa onim što sada pričaju. Što se mene tiče, ja sam dosljedan u odnosu prema Bosni i Hercegovini još od onih onog razdoblja Prve polovice 90. godina kada sam bio politički tajnik društva Hrvatsko-Bosansko-Hercegovatskog prijateljstva, mm. kada se vodila također jedna politika prema Bosni i Hercegovini, čije ozbiljne posljedice osjećamo i dan danas. Mm. Mm. Za početak trebalo bi radit, prestati raditi slične greške kad se govori o Bosni i Hercegovini. Ja bi doista volio, recimo što se tiče HDZ-a, ne može se poreći da premijer Andrej Plenković nije puno puta govorio vrlo javno o tome da uh, Hrvatska želi evropsku perspektivu za Bosnu i Hercegovinu, da ćemo učiniti što treba da se taj put ubrza, ali onda ne možete se politički vezati za glavnog razbijača samostalne suverene Bosne i Hercegovine. To jedno ne ide skupa s drugim. Bosna i Hercegovina je država puna problema. Ja sam sklon ocjeni da se radi naravno o postkonfliktnom konfliktnom, a ne bi volio da bude predkonfliktno društvo. I Bosna i Hercegovina ovog trenutka ulazi u izbornu godinu, a znamo da političke tenzije u izbornim godinama samo rastu. Jedan od krupnih problema, nije jedini, ali jedan od krupnih problema u Bosni i Hercegovine je pitanje M, jednakopravnosti i ravnopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini. Bošnjački političari su pred deseta godina iskoristili jednu nedorečenost, jednu, ja bih rekao, m, m, mutnu situaciju sa izbornim zakonom i uspjeli su nakon toga nekoliko puta Hrvatima nametnuti mm. u predsjedništvo BiH čovjeka za kojeg oni nisu glasali. To je dakle ozbiljan problem, ali taj problem se mora riješiti u korist Bosni i Hercegovine, a ne njenim razbijanjem. Dakle, pa odmah, odmah da vas pitam, trebaju li Hrvati, ako se ne promijeni taj izborni zakon, ovaj, izaći na izbor u BiH? Pa mislim da treba učiniti sve da se promijeni taj izborni zakon. Ova prijetnja na izlaskom na izbore ima svoju težinu, jer u Bosni i Hercegovini se izbori održavaju redovno, međutim vidjeli smo u ovih 20 godina da se situacija nije bitno promijenila. Mislim da bi se moglo tu nešto napraviti sljedeći praksu koja je dovela do konačno izbora u Mostaru. Kao što znate, mm. u Mostaru nije bilo gotovo desetak 12 godina e, nikakvih izbora. Dakle, građani Mostara su bili zakinuti za jedno od svojih političkih prava. Međutim, kada je međunarodna zajednica vrlo ozbiljno počela tretirati taj problem, rješenje se ipak našlo. Da pa će, čak je i koliko je evo, što ali Koliko je realno da će se rješenje naći u ovoj situaciji kada je EU sada zaokupirana za Ukrajinom i rješavanjem te krize koja vjerojatno neće biti rješena za... Morat će biti još lakše. Mislite? Mislim da će mnoga... Ako je Njemačka odustala, pazite, ja sam vodio pregovore pred 15. dana oko takozvane predsjedničke izjave u Europskom parlamentu u rata protiv Ukrajine i tada je bilo gotovo nemoguće uvjeriti Njemce da u popis mogućih sankcija protiv Rusije stavimo i eliminaciju Sjevernog toka 2. Jer to je pozicija velike većine njemačkih zastupnika u europskom parlamentu i u tome smo uspjeli danas već imamo njemačkog uh, kancelara koji govori o isporuci oružja u ukrajini mm -hmm. prema tome europa kad hoće kad se suoči sa dovoljno ozbiljnim vanjskim pritiskom može pokazati dva svoja lica jedno koje je pokazala nekoliko puta to je da nije kadra pronaći zajednički i brz dogovor ali očito je ova kriza takvih gabarita da se neki tradicionalni otpori rješenjima koje su zdravorazumska i do kojih se može doći uz povećan interes, možda mogu i pronaći. Mislim da bi... Vi ste optimist, dakle, što se tiče rješenja krize izbornog zakona u BiH? Pa volio bi da sam optimist, jer naprosto ponavljanje te loše prakse izborne u BiH više nema nikakvog smisla. Mislim da jedan redizajn tog sustava mora biti napravljen, da zadovolji prije svega i osjećaj nezadovoljstva kod Hrvata, ali imamo i presudu Europskog suda za ljudska prava Sejdić Finci, koji također sa svoje strane traže pravedniju ili pravičniju zastupljenost i ne hrvatskih, ne i ne srpskih građana. Kada govorimo o rusko-ukrajinskoj Rusko krizi, odnosno ratu u Ukrajini, do koje mjere su hrvatski biznis i politika premreženi ruskim utjecajem i novcem i je li to opasno za Hrvatsku? Kako stvari izgledaju iz Brisela? Pa to je pitanje koje prije svega možemo analizirati derivirajući mogući odgovor iz statistike. Svega 1 posto turista iz Rusije i Ukrajine dolazi u Republiku kaže, u Hrvatsku. Oproste, kaže naš minister turizma, to će nas košta 300 do 400 miliona eura ako oni ne dođu u ove godine. Ipak se osjeti. Osjeti će se, sigurno. Jednako tako, mi smo od zemlje koja je praktički, čini mi se, pre 10-12 godina koristila domaći plin u 80-postotnom iznosu. Mm -hmm. 80%. Nažalost, proteklih deseta godina ta se brojka u mnogome smanjila. Mislim da je ona danas negdje 30-40%, to smo naravno zamijenili uvozom. Sigurno da bi se eventualna redukcija uvoza iz Rusije osjetila i u hrvatskom gospodarstvu, ali generalno govoreći naše veze sa ruskim tržištem nisu takvog tipa da bi trebalo utjecati na strateško pomišljanje o zajedničkim partnerskim članskim obavezama u NATO i u EU. Uh, ajmo uh, za kraj emisije doći na teren domaće političke borbe iz koje ste se vi isključili osim kada dođu uh, izbori za EU u parlament. Uh, onda se aktivirati htjeli uh, ako uh, u tri navrata, jel' tako, treći put ste sada u EU parlamentu. E, da vas pitam, predsjednik vaše stranke uzima u naknadu za odvojeni život, a nije trebalo. Uh, je li to, što mislite, bio je ovdje prije tjedan dana, je li to politički kraj, uh, početak političkog kraja Peđe Grbina? To mu je Politička greška, nema nikakve sumnje, pogriješio je što je to radio. Jel mu to kraj političke karijere morat će odlučiti građani i Republike Hrvatske i naravno vrijedi procjena članstva sdp što vi mislite? Mislim da je on brzo reagirao, priznao je da je pogriješio, mm. da to nije smio napraviti, rekao je da će vratiti novac. jeli li time do kraja sanirao štetu, pa čak i ozbiljnu štetu koju je napravio, ostaje da se vidi u medijima vas kvalificiraju kao jedinog člana a koji se suprotstavlja dosljedno predsjedniku milanoviću kako to da se, da se nitko u SDP-u njemu ne suprotstavlja na način na koji to vi radite naime rade to načelno i peđa grbin i tu i tamo a nekad netko iz SDP-a. međutim oni kažu da on je to rekao izjavio napravio ali e sad vi ne kažete ali a, da li tu postoji neka osobna netrpeljivost između vas dvojice ili o čemu se radi pa prije svega da govorim eh, eh, jednim skokom malo u prošlost uh -huh. na vaše ovo prethodno pitanje da se ja ne angažiram u hrvatskom političkom životu jedino za vrijeme eh, evropske, eh, kampanje za evropske izbore. To nije točno. Uh -huh. Ja sam se ponudio za šefa SDP-a dva puta. Uh -huh ali članovi stranke su... i ne, ne gospodina, sad u vrijeme. Da, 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 ali treba to zbog javnosti raštiti. Ja. Ali članovi SDP-a su najprije izabrali gospodina Zorana Milanovića, onda gospodina Davora Bernardića mm -hmm. I time su me naprosto svojom voljom uh, isključili iz pozicije da se i operativno bavim puno više hrvatskim unutrašnjim problemima. Koliko je to dobro donijelo SDP-u, to je stvar sad za analizu. Sjećamo se one pričice da se ne može SDP-om upravljati iz Brisela. Pa se onda upravljalo i prije toga iz Zagreba, upravljalo se strankom i Zagreba i nakon tih izbora i znamo gdje je SDP ovoga trenutka. Naprosto puno ili predugo vremena je javno zaokupljao dok je bilo interesa vlastitim unutrašnjim sukobima, nego svojim politikama zbog kojih svaka stranka treba i postojati. Ja se nadam da je taj period iza SDP, ali toliko o tome. Inače praksa u Europi govori da m, druge stranke nemaju tih problema kad treba izabrati predsjednika, koji je aktualni zastupnik u Europskom parlamentu, ne moramo ići daleko. Evo imate u Sloveniji gospođu Tanju Fajon, moju kolegicu iz Europskog parlamenta koja je upravo aktualna predsjednica Slovenskih socijaldemokrata. Dobro, a što ćemo sa ovim suprotstavljanjem Zoranu Milanoviću, neki će reći dosljedno, neki će reći sporadično. Ovaj... Ja, se, ja se uvijek suprotstavljam stavovima, politikama a ne pojedincu. Mhm. Ali ako pojedinac iznosi stavove ko, s kojima se ja ne slažem, ja nemam nikakav problem da se naprosto tome suprostavim. Ja, Zašto ja... to drugi ne rade? To je pravo pitanje za te ljude jer ja mislim da SDP, pogotovo u ovoj fazi sada, kada ponovo na neki način se nastoji konsolidirati, nema pravo na grešku. Dakle, ako neko, pa čak i bivši predsjednik, iznosi stvari koje nisu u redu, koje naprosto promašuju bit problema, tada SDP ne smije zapravo okolišati da stvari nazove pravim imenom. Uh, je li uh, svojedobno, ne mogu se sad sjetiti, je li predsjednik Milanović u, u razgovoru o vama izjavio da je on vas u stvari poslao u Europarlament. Mislim da je. Što kažete na to da je on zaslužan što vas je stavio na listu, pa eto vas sad... Dobro, moja politička karijera je malo starija od karijere eh, mm -hmm. predsjednika <clears throat> Milanovića. Ja sam tu naprosto negdje tamo od početka 90. godina. On se ipak eh, priključio mm, SDP-u godina kasnije, ali je od, direktan odgovor na vaše pitanje. Mene su u Brisel poslali eh, birači. I to dva puta sa najvećim brojem preferencijalnih glasova. Kad bi sumirali zbroj glasova ova tri, još mislim da mi se nitko nije ni približio. Ja? Prema tome građani naprosto smatraju da imam svoje mjesto u uh, Europskom parlamentu i to je najbolji odgovor na upravo te teze da me neko drugi poslao u Parlamentu. Tko je bolji predsjednik? Kolinda Grabar Kitarović ili Zoran Milanović? To ćemo vidjeti kad Milanoviću završimo. Da, da da, što vi mislite. To vidjet ćemo, ajde. <laughs> Zasad uh, pokazuje jednu vrstu uh, žestine prema uh, vladajućoj stranci koju treba pokazati jer uh, mislim da je ovo jedna već super barokna faza HDZ-a na vlasti u zadnjih 30 godina koja se da okarakterizirati sa 3K, ali to je klijentelizam, korupcija i mm. <laughs> ova, klijentelizam i korupcija prije svega, ali čini mi se da m, kada govori o nekim drugim m, fenomenima m, i zapravo poziciji Hrvatske i odnosu prema nekim dijelovima naše mm. prošlosti da, da griješi da jednostavno govori iz neke pozicije u kojoj vjerojatno dovodi u pitanje i neke ja bih rekao vrijednosne postulate na kojima se treba svaka poštena politička zajednica održavati mislim prije svega obitelj obitelji zec ili ocjeni genocida u srebrenici Dobro, a vanjskih. Kako komentirate taj njegov nastup? Gdje su, ti gdje su ta predsjednička putovanja? Gdje, gdje naš predsjednik odlazi da bi je reprezentirao zemlju? Nije li se on ovom svađom? Dakle, tu ga hvalite. Dakle, svađa se s HDZ-om i počesto opravdano. Međutim, nije li si time na neki način i zatvorio vrata da jače kreira vanjsku politiku? Sigurno. Sigurno, evo, kao što imamo prilike vidjeti, nešto nisu učestala njegova putovanja u inozemstvo mm -hmm. ne razgovara s ljudima s kojima bi trebao razgovarati s obzirom na svoju funkciju predsjednika republike vjerojatno tome doprinose i ti njegovi različiti oštri ili preoštrili čak na kraju krajeva i netočni stavovi mm -hmm. kada opisuje situaciju u nekim drugim zemljama što mislim da samom sebi sužava manevarski politički prostor na, mm -hmm. na poljskoj sceni dobar dio javnosti i vas i ostale europarlamentarce doživljava kao ljude koji ništa ne rade a puno zarađuju a, Sad ja da vas pitam ovaj, da vi to nešto demantirate, znam da ćete mi reći da puno radite, ali kako se borite protiv toga, osim ne. radom? Da. Kako se borite protiv tog imenu? Pa, ima jedna stvar koja s kojom se ne možete naravno do kraja izboriti jer percepcija ljudi koji se sami osjećaju zakinutima ili misle da nemaju dovoljno koliko zaslužuju je mm -hmm. takva da nikakav, nikakva argumentacija ne može pomoći da se to korigira. Međutim, ima jedna stvar koju bi zapravo u Hrvatskoj trebali e, razmišljati s obzirom na razinu korupcije, klijen, klijentelizma, jel? E, a to je da su naši prihodi javna stvar. Naši prihodi su javna stvar. Točno se zna da novac koji mi privamo mm. sa različitih osnova podliježe nevjerojatnim e, sigurnosnim filterima. Pogotovo nakon 2009. godine kada je Lisabonski sporazum stupio na snagu, tada su se upravo ti prihodi na neki način odredili da budu provjerljivi. Tako da, što se tiče zastupnika u Europskom parlamentu, tu možete doista biti sigurni da ljudi dobivaju točno ono što im je određeno kao plaća. Je li to, razgovarao sam sa Ružom Tomašić, pa mi je rekla da je to u njezinom slučaju negdje oko 6.000 eura neto. Je li to i u vašem slučaju tako? Rekla mi je 8 bruto, da je bilo oko 6000 neto da je dobivalo. Ne, plaća je nešto veća u vremena. Je. Plaća je nešto veća, mislim da je oko 7000 tisuća eura. Uh -huh. Mi za, osim toga dobivamo još i, i novac kojim zapravo financiramo rad naših ureda, imamo uh -huh. pravo i na dnevnici. Uh -huh. I to je novac koji je naprosto javno provjerljiv. I za kraj... I plaćamo porez u Hrvatskoj. Za kraj, u, utoraz, u utorak vas čeka što odredili su vas u Europskom parlamentu da budete prilikom donošenja nove rezolucije u Ukrajini kak, kakvu ulogu imate. Pa prije svega imate jednu je, minutu da mi da, da, imamo izvanrednu sjednicu Europskog parlamenta zbog uh, ove situacije agresije na Ukrajinu i moramo se odrediti politički prema tome. Uobičajeno je da se to radi preko rezolucije. Mm -hmm. Ja sam evo o, na neki način izabran da rukovodim radom uh, u Europskom parlamentu na donošenju te rezolucije, to znači da moram napraviti nacrt te rezolucije, mm -hmm. pozvati kolege iz političkih skupina da daju amandmane i na kraju krajeva ja to na kraju krajeva moram i sumirati pregovorima dovesti do završnog teksta. Usvajanje ako ponedjeljak do prođe dobro se očekuje utorak. Hvala vam lijepo na gostovanje. Hvala vam na poziv. Poštovani gledatelji, u ovih 55 minuta to je bilo sve. Nadam se da sljedeći tjedan nećemo razgovarati o ovako groznoj temi, premda me ono što se događa na terenu u Ukrajini razuvjerava. Vidimo se sljedeći tjedan do tada. Doviđenja.